Dragi moji, upućujem vam pozdrav iz našeg Dobrog grada. Govoriti o našoj lijepoj Posavini znači govoriti o povijesti naših predaka. Naš hrvatski ban u Bosni, Ivan Iškorvin, koji sagradi ovaj Dobrog grad, je tada rekao: narodu je to ravnica, ja odavde vidim Posavinu. I doista, ovo je Posavina, a za Posavinu je uvijek netko trebao stati, patiti i život dati. Naš pečnik ne nosi uzalud ime Oltar Posavine. Ovo selo nam je toliko toga dalo, znanje i zvanje, svećenike, inženjere, pjesnike i druge, a sada stoji, čeka tebe i mene. Evo nas, tu smo i budite sigurni, vratit ćemo mu sjaj koji mu pripada. Osjetiti Posavinu i ljudsku blizinu naših povratnika u meni budi osjećaj duboke sreće, ali i odgovornosti. Preuzimam ja na sebe i vjerujem u vaše povjerenje. Zajedno ćemo stvoriti uvjete da svaka posavska obitelj, svaki pojedinac može živjeti i uživati život dostojanstven čovjeka.